Dakle, prvorazredni cinizam od strane gospodina Plenkovića. Dakle, zahvalio je mediju, koji je inače jedan od punktova za stanovite medijske usluge, kada to njemu odgovara, da je zaustavio situaciju... Čekajte, kome medijske usluge? Čekajte samo, možete mi to malo precizirati? Dajte neki primjer, ajde kad ste tako informirani. Dakle, ne trebate... Ajde neki konkretan primjer. Dakle, kao čitatelj, svaki osrednje upućen čitatelj zna da su vaše novine bile, jesu i vjerojatno će biti, instrument različitih unutarstranačkih, unutar HDZ-ovskih obračuna. Molim jedan konkretan primjer. Od vremena pokojnoga Pukanića do današnjega dana. Od afere Peti ortak, objavljivanja različitih transkripata i slično. I zapravo nismo mala djeca, to svi znaju. Dakle, gospodin Plenković je zahvalio uredniku Nacionala jer je zaustavio situaciju koju je isti taj urednik Nacionala izazvao i stvorio. Dakle, svjesno je objavio laž. Dakle, znao da je riječ o laži, ogradio se, ali zapravo time stvorio ovu aferu. Pa nije vijest na taj način plasirati vijest. Ako se pojave lažne, ako su ovo fotomontaže, ako se pojave lažne fotografije potpredsjednika vlade, onda to je vijest. To je legitimna vijest o kojoj se može govoriti. Ja onda mogu postaviti pitanje. Dakle, ja ću putem osrednje obrazovanog informatičara napraviti foto montažu, ne znam, gdje sjedim, a u krilu meni može sjediti, ne znam, gospođa Vrabec Mojzeć, gospođa Rada Borić, putem drugog tajnog izvora ću ponuditi vama te fotografije. Jasno ćete primiti na znanje da je to fotomontaža, ali vi ćete to svjesno objaviti i mi ćemo ovdje gubiti vrijeme i danima raspravljati o tome. Ja se slažem s gospođom Obuljen. Vratimo se na meritum. O ovome iz političke nekakve građanske ljudske časti uopće ne želim raspravljati. Dakle, to je dno dna ispod svake razine. Meritum je. Ovo je sve poslužilo kao pretekst za ključno pitanje, a to je stvaranje ozračja kako bi se i baš upravo danas, dakle dan dva prije objave ovoga medijskoga smeća, se najavljuje novi zakon o suzbijanju govora mržnje na internetu, lažnih vijesti i sl. Zašto? I tu je ta evropski kontekst ključan. Ali zašto iznosite takve teze? Prije godinu dana smo vi i ja sjedili u ovom studiju i govorili, dakle, nije danas najavljen zakon. Tada je bila prva najava. Povod je bio sljedeći. Patetični ispit vaše kolege, zaustavite govor mržnje na internetu i zaštitimo tuljane u Sjevernom moru. Upravo nakon toga baca se udica, najavljuje se ovo što se sada treba sukladno evropskim direktivama koje se temeljem izjava briselskih birokrata koji ne kriju da koncept suzbijanja takozvanih lažnih vijesti dovode u vezu sa predizbornom situacijom vezanom uz Evropski parlament kako bi se uvela cenzura i suzbili takozvane lažne vijesti, a zapravo činjenice koje dolaze do evropskih birača i činjenice da putem evropskih mainstream medija ta briselska oligarhija i klika više ne može manipulirati javnim mnijenjem. Gubi monopol na javno mnijenje, a to su pokazali izbori u Sjedinjenim Američkim Državama, kada je 95% takozvanih mainstream medija bio u izravnoj agitaciji protiv jednog predsjedničkog kandidata, ljudi tome nisu povjerovali i taj agitprop je bio potpuno nepotreban. I to su činjenice.